Pa evo, ovo je početak, za očekivanja su dobro i ja mislim da je ovo pravi put za razvoj ugostiteljstva i turizma. U Pirotu uvijek treba naučiti nešto novo, znanja nikad dosta. I zahvaljujem se ovom prilikom u Gornjoj okružnoj komori na ovoj edukaciji. Od savjeta je uvijek dobro što se tiče inventara, ponašanja prema gostiju, prema osoblju. Uvijek treba naučiti nešto novo, a nekad se i podsjetimo, život nas odvuče na drugu stranu, tako da uvijek je dobro da nas, znači što ovi predavači koji su vrhunski, da nas vrate na pravi put.